sen et siinä on laas. Aina ei korre, että se ei ruokaa. Kusai. Pazi gore, da ne uvatiš koga. Ospijek. Ovo ti je Panasonic, pazi, ovo ti je američki. Nega ne uvati, mi tamo snimu gledali što djevati otim. Rajko! Slušaj. Thank you.
Otvor! Molim nazočne da minutom šutnje damo počast svim poginulim hrvatskim vojnicima. Neka im je laka hrvatska zemlja za koju su život dali. Pozdravljamo sve domobrane, predstavnike vlasti, županijske, gradske, općinske, predstavnike crkve, predstavnike vojske, zbornog područja Split, zbornog mjesta Split, zbora narodne garde, susjednih domobranskih postrojbi, Makarska, Imotski, Sinj, Trogir, Kaštela. I da ću se savjesno i odgovorno pokoravati službenim narodama i zapovjedima. Prisežem da ću žrtvu vlastitoga života štititi i braniti svoju domovinu Hrvatsku, njezin suverenitet, teritorijalnu cjelovitost i sve njezine građane. Svim prisegnutim domobranima čestitam na prisegi. Pozivam Don Ljubu Vodružića, dekana Omiškog. Hrvatski domobrani, u vašem nazivu, u vašem imenu sadržano je i skriveno ono sve što vi jeste i što vi trebate biti. Branitelji, čuvari hrvatskih domova, hrvatskih ognjišta, zar ima nešto uzvišenije i ljepše od toga? Svi bismo mi zapravo trebali biti na svoj način hrvatski domobrani, ali vi ste to ovog časa svečano prisegli svojoj domovini uz njezin simbol hrvatski stijeg. Zato vam od srca čestitam i neka vas Bog blagoslovi.